Pozdrav svima pčelarima i vrtlarima. Ovaj vitroviti vikend posadili smo krumpir pod sjeno. Pogledajte kako. Uživajte. Evo nas. Druga polovica ožujka je i četvrti vikend u sezoni. Prilično je hladno, jutros je bilo -2, sada je oko 6 stupnjeva. Pčele nam nalete, tako da ih nećemo dirati ovaj vikend, jer se bojimo da ne pothladimo leglo koje je već jako krenulo. Ali ćemo zato dan iskoristiti da posadimo krumpir. To nam je veliki posao na koji ćemo potrošiti zapravo cijeli dan. Krumpir ćemo posaditi na ovaj ovdje komad zemlje. Ovaj komad zemlje je po nama pripremljen za sadnju krumpira, znači on je jesenas pokriven sjenom. Radi se o sjenu koje je tu sa ove naše livade, znači ovo sve iza je naša livada gdje kosimo sjeno, a kosimo ga u doba cvatnje većine slatkih trava. Slatke trave su trave koje imaju okruglu stabljiku i kad one procvatu, evo tu se vidi čak i ostatke cvijeta, kad one procvatu trava je spremna za košnju da bude zrela. Zrela znači da neće nestati nakon mjesec dana što će boraviti ovdje na zemlji, nego da će nam se evo održati do proljeća, a još sad kad stavimo krumpir pod njega ona znači mora izdržati do negdje 8. 9. mjeseca, ne smije se skroz razgraditi. Ovo sjeno ćemo razgrnuti, posložiti krumpir i ponovo vratiti sjeno na njega. Pod sjenom ima svačega, ima života, glistica je tu, naša pomoćnica u vrtu. Evo, zemlju ćemo očistiti skroz do čistog, znači sve sjeno i sve ove mrvice sjena ćemo maknuti koliko god možemo. Bitno nam je da nam je zemlja ispod vlažna. Znači, krumpir će doći na zemlju, ne na sjeno. Sa sjenom ćemo ga pokriti. Ovo nećemo ostaviti ništa da se prosuši, nego ćemo odmah saditi, jer ako ostavimo da se prosuši, izgubit ćemo vlagu. Znači, vlaga nam je bitna da bi krumpir krenuo, a nju jedino na ovaj način možemo sačuvati. Za ovu akciju nam treba jako puno sjena, znači sve sjeno sa ove velike livade je ovdje. Krumpir ako posadimo ispod premalo sjena, on će biti zelen, a takav nije za upotrebu pa nismo napravili ništa. Sadimo crveni krumpir Desire, to je sorta koja nam se pokazala najbolje za naše potrebe. I kupili smo 10 kg sjemenskog krumpira, domaćeg proizvođača. Taj krumpir nismo naklijavali. Evo, to je takav krumpir male kalibraže koji nam je povoljen. A ovdje imamo još oko 3 kg naše krumpira, to je znači onaj sitni krumpir prošle godine što nam ga se nije dalo guliti, ko bi ovo gulio, ali taj krumpir je već pustio klice, evo neke veće, neke manje, to se odlično vidi. I to će biti krumpir koji ćemo pobrati pod mladi krumpir i potrošiti, a ovo što je sjemenski krumpir, taj će biti krumpir koji ćemo spremiti sebi za zimu. Evo ga, ovu šipku uzimamo da nam drži red, da nam ide koliko toliko ravno. I sada ćemo krumpir staviti na svaku stopu. Znači, prvi krumpir ide tu, drugi ide jedno stopalo dalje. I tako idemo redom. Ovaj komadić našeg vrta ograđuje zlatošipka.
Zlatošipka je biljka poznata svim pčelarima, znači biljka koja cvate krajem 7. mjeseca. Inače se smatra invazivnom biljkom i jako se dobro sama razmnožava. Razmnožava se podancima, evo ovdje se vidi, ona je već krenula. Znači, krenula je, proljeće stiže, ona kreće, znači da bi narasla ovakvi, znači nekakvih 1,20-30 njoj treba dosta vremena i da bi procvala, tako da je ona već morala krenuti. Razmak između redova nam je širina novina. Zašto stavljamo te novine? Zato što se sve trave koje smo mi tu stavili kao sjeno kojim ćemo pokriti krumpir imaju sjemenke. I jednostavno, pošto krumpir ostaje sad ovdje nekakvih oko 5 mjeseci, te trave će početi prorastati između krumpira bez obzira koliko je debel sloj s kojim ćemo ga pokriti. Da bi to malo spriječili, dakle ne možemo to 100% spriječiti, to su bajke, mi moramo jednostavno malo spriječiti to, a to ćemo na taj način da pokrijemo da stavimo novine između redova. Malo nas zafrkava vjetar, zato stavljam tu zemlju, možemo to dobro snimiti, ali znači sad na ovo ide sjeno. Evo nas, sretni i zadovoljni. Sadnja krumpira je gotova za ovu godinu. Znači imamo 50 cm sjena. Znači ovih 50 cm sjena postavljenih na krumpir su konačnih 50 cm. Tijekom vegetacije krumpira ne dodajem nikakvu travu, nikakvo sjeno, ništa. To je to. Što smo postavili smo i on tako raste. Prednost ovakve sadnje krumpira je u tome što ne treba ga okopavati i ne treba ga zagrtati. Znači, iduća radnja oko ovog krumpira je skupljanje zlatica. U puno literature sam pročitala da na krumpir posađen pod sjenom ne idu zlatice. Međutim, moje iskustvo je drugačije. Znači, na njega idu zlatice jednako kao i na krumpir posađen u zemlji. Što sa zlaticama ako ih hoćemo smanjiti ili izbjeći da svaki put mijenjamo lokaciju krumpira? Treba paziti ne samo na krumpir nego i na patliđan. Kako zlatice idu jako i na patliđan, znači tamo gdje je bio krumpir ili patliđan prošle godine, tu ove godine ne smije biti krumpir zbog zlatica. Znači, sad čekamo samo da krumpir nikne. Ovako posađen krumpir niče oko 2 tjedna kasnije nego krumpir posađen u zemlji. Tu usporedim tu sa susjedima, vidim kako su, kad njihov krumpir nikne, bit će moj za nekako 2 tjedna. Ali isto tako ovako posađen krumpir ostaje i po 2 do 3 tjedna duže u vegetaciji. Znači njegova cima je puno duže zelena. Još jedna dobra prednost ovakve sadnje je što kad krumpir vadimo on je čist. Znači on nikako nije blatan jer je on stalno u sjenu. Taj krumpir neće ići u zemlju, nego će stalno ići po površini zemlje, znači biti će u sjenu koje se raspada. Sljedeća prednost ovakve sadnje je što se ovo sjeno zapravo kompostira na ovaj način i ono polako se slegava, nestaje i prerađuje. I ovaj komad zemlje će iduće godine biti najplodniji komad zemlje u našem vrtu. Veliki nedostatak ovako sađenog krumpira je što ga jako vole voluharice. Međutim, ja smatram da štete od voluharica su zapravo jednake štetama koje nanesemo kad vadimo krumpir iz zemlje motikom, pa to ne uzimam za nekako veliko zlo, ali
imam osjećaj da ga malo više jedu nego da je u zemlji, jednostavno zato što im je dostupniji. Znači to je to, mi čekamo prvu berbu, pa vidjet ćemo, snimit ćemo i to.